Pročišćenje je napokon blizu. Kobni dan je ovdje. Sve što je zlo, svi koji imaju oči, vaši roditelji, vaše vođe, oni koji vam žele suditi. Oni koji su lagali i pokvarili zemlju, svi će biti pročišćeni. Vi ste, djeco moja, voda koja će isprati sve što se prije dogodilo. U svojoj ruci držite moju svjetlost, bljesak u setovu oku. Ovaj će plamen rastjerati tamu i svojim vas žarom odvesti u raj. Dijete moje, došao si k meni, sine moj. Jer tko je sad tvoj otac, tko nego ja, koji ti dade volju da živiš? Ja sam izvor iz kojega tečeš. Kada nestanem, bit će kao da te nikad nije bilo. Što bi tvoj svijet bio bez mene? Sine moj. Sine moj.